Hvala vam. Da to tako i bude. Hvala vam lijepo. Idemo na 17. pitanje, pardon, očitovanje imate, jasno, izvolite. Poštovani predsjedniče Vlade, napredujemo, posljednji puta ste mi probali sve staviti u usta, ovaj put ste mi stavili u usta samo pola toga što sam rekao ili nisam rekao. Kad pričamo o Podravki, Podravka je prevažna stvar, ne samo za Koprivnicu, Podravinu i Prigorje, nego i za cijelu Republiku Hrvatsku i vi to jako dobro znate i razumijete zašto u našem kraju uvijek postoji opravdana briga i borba za Podravku. Imam pravo o tome pričati i kao gradonačelnik i kao potomak ljudi koji su nekoliko generacija stvarali tu firmu, ali imam pravo govoriti kao Koprivničanac jer znam koliko je Podravka donijela i u Domovinskom ratu, a i vi jako dobro znate koliko vam je značilo u početku korona krize, jer jedna od prvih odluka je bila da se Podravki uzme dobit za potrebe državnog budžeta. Toliko o Podravki. Drago mi je da ide naprijed, neka samo ide, dionica previše nemam jer jednostavno nemam love da bi se s time igrao. Što se tiče stanja u pravosuđu, dakle, ne zanima me uopće rasprava ni o predsjedniku Zoranu Milanoviću, ni o tome što je tko rekao unazad 10, 20, 30 godina. Činjenica je da ljudi nemaju povjerenja u naše pravosuđe i da osim nekih velikih riječi koje obično isplivaju nakon nekih afera, pucanja mjera, bježanja preko granica, se mi malo pozabavimo stvaranjem nekih akcijskih planova. Tako dugo dok neće prevladati volja, da imamo jasno ocjenjivanje sudaca, da imamo jasno kažnjavanje sudaca, tako dugo nećemo moći reći da smo nešto dobro napravili. I ono što sad se referiram na gospođu Dalić, iako nema veze s njom, nije lijepo za reći, ali drago mi je da jedan bjegunac kojeg su jednim dijelom vaši prethodnici na mjestu predsjednika HDZ-a uzgojili kao takvoga u hrvatskom prostoru, radi se o Zdravku Mamiću, sa svojim sumanutim divljanjem unazad nekoliko tjedana je očito potaknuo i vas da počnemo ozbiljno razmišljati o tome kako ćemo reformirati hrvatsko pravosuđe na jasan, pošten i pravedan način. Hvala bez šeksizama. Idemo sada na pitanje zastupnika